dragi gosti, hvala vama što ste se odazvali u velikom broju. To je za naše uvjete, za našu krizu kulture pozamašan broj. Ali on pokazuje jedan bunt. I bunt možda mene najviše impresionira od glavne junakinje koja je, kako piše i na koricama knjige, željela spasiti svoj grad, a gotovo izgubila sebe. Ma šta se ovdje dešava? Mogli smo svi izginuti. Čud uopće to kaj smo živi. Piše razbojnici iz Grčke, na koje stoji: izađite na ulice, nemaju kuda, sistem puca po šavovima, ne bojte se, ovaj put su zaista gotovi. Kamo idemo? Ne idem nikuda, nego ne kaže kamo i zašto točno idemo. Koja se zove Pilula sreće, koju je napisala spisateljica Iva Plavšić. Srdačno je pozdravljam. Srdačno pozdravljam Tajanu Obradović, književnicu i kritičarku koja će predstaviti ovaj roman. Također i gospodina Damira Mikuličića koji je kao nakladnik izdao ovu jednu veoma zanimljivu, rekla bih i veoma važnu knjigu. Ja ću samo reći o okolnostima u kojima je knjiga rođena. Naime, prije dobru godinu dana autorica mi se obratila s rukopisom. Dakako, prije nego sam pročitao knjigu, mislio sam da je riječ o nekoj drugoj vrsti pilule. Međutim, kad sam pročitao knjigu, rukopis, onda sam vidio da je to gorka pilula i da je tema prilično, da tako kažem, tužna, ali to ne znači da se knjiga ne treba čitati, zato što je tužna. U stvari, možemo reći da je upravo ta njezina tuga ono što nas intrigira i privlači da čitamo, jer su knjige koje ovako govore o našoj nedavnoj prošlosti, koja već ide prema sadašnjosti, vrlo, vrlo rijetke, ali neću, rekao sam o knjizi, to ćemo prepustiti drugima. Dakle, pročitavši rukopis, rekao sam, to se mora objaviti. Financijske prilike, i sami znate u izdavaštvu kakve su, nisu baš sjajne, međutim, nekako smo uspjeli povezati, skrpati taj financijski proračun, da tako kažem, i evo, knjiga je izašla. Hvala gospodinu Mikuličiću. Dragi gosti, hvala vama što ste se odazvali u velikom broju. To je za naše uvjete, za našu krizu kulture pozamašan broj. Hvala vam što nas motivirate. Prije toga ću reći naravno nešto o Ivi Plavšić, dakle, koja je studirala na Fakultetu političkih znanosti. 1997. godine pojavila se u književnosti zbirkom pjesama Bijeli konji, objavila je 2 knjige prozne, odnosno 2 romana. Jedan i drugi naziv imaju, ajmo reći, simboličku vrijednost kao i ovaj naziv Pilula sreće. Prvi se zove Eva, izgubljena generacija, a drugi je Oporuka iz budućnosti, jer se radi o vrlo dinamičnom tekstu koji je pun likova, događaja, dijaloga i koji nam ne dopušta da nas odvede u apatiju. Mi jesmo u apatiji, ali kao čitatelji, moram reći, sa budnom pozornošću čitam ovaj tekst. Iva, izvoli. Znači, radnja se događa zimi 1991. godine u Zagrebu, u Centru umjetnosti, u školskoj učionici 3. razreda. Ratna zima u Hrvatskoj bila je maglovita i hladna. Sredinom mjeseca studenog neprijateljska je vojska osvojila Vukovar, a ljudi koji su se smrzavali, skrivajući se po vlažnim vukovarskim podrumima, osjetili su svu snagu i silinu zime. U školu je toga jutra došlo 15 od 32 učenika. Profesorica koja je predavala povijest sjedila je za katedrom, listajući rastreseno školski imenik, u trenutku kada je prodoran glas novoizabrane direktorice Topić poremetio i onako neprirodnu tišinu u školskoj učionici. Učenici u prostoriji su poustali, a neko iz posljednjih redova je zaorlao smrt fašizmu. Dežurni učenik svoju šaku automatski prislonio uz glavu na pozdrav i odvratio sloboda narodu. Biljana je odmah reagirala. Nitko da mi se više ne pozdravlja sa smrt fašizmu. Jeste li shvatili što ja vama govorim? Nema fašizma već 50 godina, živite u zabludi. Dežurni učenik počeo čitati proglas. Odlukom Ministarstva prosvjete i kulture te nastavničkog vijeća ove škole donesene su reforme. Škola se više ne zove Centar umjetnosti, već gimnazija, nadalje. Začeo se žamor u školskoj učionici. Tišina, a ti nastavi čitat. Ne želim ni muhu čut u razredu. Šta čekaš? Čekam da se stišaju, kaj? Dežurni je mirno odgovorio.
Biljana tada rekla hrapavim glasom: od sada ćete se školovati u malo jačoj disciplini. Ovako raspuštenu školu nisam još vidjela. Nema toga na svijetu. Molim te, pročitaj dalje što piše. Predmet marksizam i socijalističko samoupravljanje izbačen iz školskog programa. Sporo ti to meni čitaš. Daj mi taj papir ovamo. Savjetuje se učenicima gimnazije da je neprikladno sljedeće. Nabrajam: šminkanje, nošenje visokih peta, mini suknji, kožnih jakni, rokeze frizura, kokot frizura i ostalo. Odlukom nastavničkog vijeća ove gimnazije zatvorena je školska kantina. Zabranjeno je okupljanje u podrumu škole osim za vrijeme uzbuna. Zabranjeno je pušenje. Koga li uhvatim da puši, osobno ću ga nalupat. Nećete se vi meni trovati ovako mladi. Nemojte pričat, sve čujem, svaku riječ. Aj ti nastavi čitat. Odlukom Ministarstva prosvjete i kulture uveden je katolički vjeronauk kao izborni predmet. Dežurni učenik prestaje čitati proglas. Ko je ovo? Neka šala učiteljice, direktorice. Čitaj bez primjedaba, odreza Biljana. Javilo se tada neko dijete iz prve klupe u 3. redu. A kaj s muslimanima i židovima? Neko je povikao. Kakav je ovo proglas? Kaj je ovo? Biljana na to hladno rekla: u Hrvatskoj žive većinom katolici. Neki mladić iz posljednjih klupa dreknu izbezumljeno: ko je vama dao dopuštenje da se ovako igravate s našim školovanjem? Već sljedećeg trenutka Biljana je podviknula: reci mi svoje ime i prezime, mladiću. Bijela boja njezinog lica počela je prelaziti ubrzano u crvenu, kada je netom probuđena Petra odjednom zaurlala iz svoje klupe. A zbog čega vam mora reći kako se zove? Biljana je odmah reagirala: i ti mi izvoli reći, djevojko, svoje ime i prezime. U školskoj se učionici sada se svih strana moglo čuti gunđanje i ljutiti dječji glasovi. Radi čega nam ovo radite? Ma kaj je bilo ko od nas krivo rekao? Biljana je brzo zaključila da je se autoritet klime kako će još vrlo kratko vrijeme moći ostati smirena. Van je zapuhao vjetar koji je ponio kišne kapi ravno u prozor. Činilo se kao da pada mrak, a zapravo se tek bližilo podne. U 5 do 12 veliko jato ptica proletjelo je nedaleko prozora, ali se lepet njihovih krila više nije mogao čuti u školskoj učionici od silne dječje graje. Biljana je podignula ruke iznad glave kao da se želi zaštititi od te buke. Mara je rastreseno zaklopila korice imenika, a to je bila upravo ona radnja koja je uzrokovala na kraju rušenje katedre. U općoj zbrci drveni se stol jednostavno urušio. Mara je poskočila i povukla se prema ploči, promatrajući sada s osjećajem grizodušja hrpu dasaka na podu. Biljana se obratila učenicima: vidim da nećete slušati i zato ćemo sada malo drugačije razgovarati. Najbolje sam vas namjeri htjela pripremiti, a vi meni ovako vraćate. Nastavite školski sat, profesorice. Mara je zajukala poput mačke koju neko izbacio iz kuće na ulicu sred najvećeg pljuska. A kak, pa nemam više katedru? Trenutak prije nego što je napustila prostoriju, Biljana hladno odgovori: nije to moj problem, obratite se Dormaru. Hvala Ivan na ovom čitanju. Ovo nam je jedan isječak koji nam je vrlo zorno prikazao kako se uništavalo školstvo 90. godina. Nekom to možda nije bilo uništavanje, nekom jest. Glavno junakinji jest bilo. Dakle, kao što rekoh, ovaj roman je kronika naših vremena od Domovinskog rata na ovamo, kronika koja obuhvaća sve kulturne, kulturološke i društvene transformacije. Tu su rat, dakle front, tu je problem izbjeglica, nagla promjena školstva, depresija, propadanje rock'n'rolla, sukob roditelja i djece, što je vrlo bitno, dakle generacijski sukob, jer ti naši roditelji su još uvijek zadržali to nasljeđe socijalizma i još uvijek unatoč čitanju novina ne mogu nikako prihvatiti činjenicu, ne mogu se suživjeti s činjenicom da mi, njihova djeca, živimo u vremenu kad sutra možemo dobiti otkaz, kad nas mogu naprosto odbaciti kao suvišne igrače na tom ruletu života. Molim Tanu Obradović da nam ona nešto kaže o ovoj knjizi. Zahvaljujem. Zahvaljujem, evo i ja zahvaljujem što ste u tolikom broju ovdje. Sad ne znam da li to govori o književnim promocijama ili o Ivi. Vjerujem da više ovo drugo.
ali on pokazuje jedan bunt i bunt možda mene najviše impresionira glavne junakinje koja je, kako piše i na koricama knjige, željela spasiti svoj grad, a gotovo izgubila sebe pritom. Kao što je već rečeno, Pilula sreće je slojevit roman koji se temom, ili točnije temama, je izrazito bremenit i težak, ali ima jednu vještinu dobrih pisaca, ja bih rekla, zna te teme upakirati u jedan laganiji pisateljski stil i zna čitatelja uvući u priču. Mene osobno uvukla u priču prizorima Zagreba, predratnog Zagreba, Zagreba s kraja 80-ih. Ja sam uz glavnu junakinju Leu hodala poznatim ulicama svog grada, međutim prvi put sam taj grad gledala drugim očima. Očima te djevojke Lee i očima pripadnika alternativne scene Zagreba s kraja 80-ih. I te oči su bile i ti prizori toliko autentični da sam se uhvatila da gutam stranice knjige i navijam za glavnu junakinju. Sad ja vam neću reći zašto treba navijati za glavnu junakinju, odnosno zašto sam ja počela navijati, da vam ne bi previše otkrila o knjizi, ali to je priča o ljubavi. Međutim, ona ne priča o onoj ljubavi koju štuje jako Žan Ljubića, nego Iva nam je progovorila u svom romanu Pilula sreće o svakodnevnoj ljubavi. Ljubavi koja traži svoj prostor između 4 zida doma, između bolesti, osjećaja izgubljenosti, između borbe za sutra, između nezaposlenosti i besparice, između osjećaja i nade. I Pilula sreće je za mene i priča koja pobija tezu da ljubav pobjeđuje sve. Ali ostavljam spoznaju da usprkos tome što neće ljubav pobijediti bez sve, ljubav će opstati tamo gdje se ljubi i gdje su ljudi spremni ljubav davati i primati. I to je meni još jedna vrijednost i još jedna tema koja se proteže kroz ovu knjigu. Hvala. Ali se radi o izuzetno dinamičnom tekstu jer autorica nije dopustila da je tekst otklizi u monotoniju. Stoga meni osobno ova knjiga je bila vrlo zabavna jer je tematski i stilski vrlo raznovrsna, vrlo sveobuhvatna. Ona obiluje radnjom, obiluje likovima, obiluje događajima, obiluje različitim likovima, od alternativaca, roditelja, tajkuna, obiluje različitim govorima, od klasičnog štokavskog govora do različitih žargona, slengova. Radi se o knjizi vrlo živih dijaloga. Dakle, radi se o tekstu koji stalno klizi iz jedne situacije u drugu, iz jednog stanja u drugo stanje i stoga nas stalno država budnima sve dok ga ne pročitamo do kraja. Sad molim Ivu da nam pročita još jedan odlomak. Radnja ovog poglavlja događa se negdje na ratištu 1991. godine. Dan nakon tragedije u kojoj je puno mladića iz Zagreba izgubilo život, naši junaci nalaze se u izrešetanoj zgradi nekadašnje škole gdje čekaju da stigne prevoz. Iz ovog poglavlja, radi promocije, radi djece koje su ovdje i radi možda... Evo, izbacila sam ogroman broj psovki, međutim u knjizi dalje stoje, znači, autentične balkanske psovke i kletve. Pred očima je Petru i dalje bila slika prijatelja kako padaju pogođeni i činilo mu se kao da upravo pogleda u kino iz prvog reda jedne za drugim filmove Magla i Ralje. Puno je pio u posljednje vrijeme, baš kao i Sanjin, pa ih je možda taj nedostatak goriva učinio nervoznima. Nisam dobro, ovo je fakat noćna mora, imaš ti šta metaka u šaržeru? Sanjin je slegnuo ramenima. Ma kaj ti, pa ja nemam ni pušku. Petar je promatrao oružje u svojim rukama. Oružje koje je sinoć uzeo iz ruku mrtvaca. Bio lud od straha kad su upali u klopku. Sada se prisjetio kako većina branitelja oko njega bila također nenaoružena. Hladan zrak ulazi u prostoriju kroz rupe u zidovima i kroz potrgano krovište. Kako su dobili naređenje da ne smiju paliti vatru, sada su podrhtavali zbog hladnoće u promoćenoj odjeći, a svako malo netko bi od ljudi u prostoriju opsovao. Nalazili su se u školi smještene u samom centru sela. Podalje se nalazio pojas šume iza kojeg se prostirala hladna rijeka. Ista ona rijeka koja je služila u miru za razonod ljubićima i kupačima sada razdvajala njihove od neprijateljskih položaja. Tko nam je naredio da idemo ravno među četnike bez osnovnog naoružanja?
Sve ćemo saznat na vrijeme, odgovorio je plavokosi. Ma šta se ovdje dešava? Mogli smo svi izginuti. Čud uopće to kaj smo živi. Šta se ovdje uopće još radimo? Petar je povikao u histeriji. Čekamo prevoz. Evo, možda Ležanac dođe po nas. Možda sutra, možda, kaj znam, za 2 dana. Plavokos je čitao vrijeme, promatrao što se događa vani. Niti jednom nije maknuo pogled s pukotine u najlonu kroz koju se vidio okoliš. Dok je Petra sve jače hvatala panika, Sanji se trudio ostati smiren. Želio biti pribran i ne gubiti živce. Želio preživjeti rat i opet voziti motor. Želio toliko lijepih stvari koje su nestali iz njegovog života onog trenutka kada je uzeo pušku u ruke i otišao braniti domovinu. A sada niti te puške više nije bilo. Nije bilo niti onih koji su trebali doći po njih te ih izbaviti iz ovog sablasnog sela gdje su dečki iz Novog Zagreba čučali većinom bez osobnog naoružanja. Šutio i buljio netrmice u istu točku, savladavajući se teškom mukom da ne zaplače, a u isto vrijeme borio se s jakom željom da se naglas smije. Tako valjda izgleda kada poludiš, pomislio je zaškrgutao zub. Kao što smo vidjeli, gospodo draga, ovaj dakle, roman u kojem glavna junakinja proživljava sve metamorfoze u ratu i poraću i koja zapravo svjedoči kako Zagreb kao europska metropola počinje odumirati. Gasi se onaj Zagreb iz 80. godina koji je vrvio novim valom, koji je bio pun pozitivne energije, onaj europski Zagreb, amsterdamski Zagreb koji je dakle bio živ za vrijeme univerzijade i koji se na radost tajkuna, novopečenih i vlasnika kafića odjednom pretvara u nekakvu zonu folk i nekakve ruralne sredine, jer naime ako je sredina ruralna, ako ona izjednačuje sve i ako ukida slobodu, onda je njome lakše upravljati. Dakle, Radnja ovog zadnjeg poglavlja koji ću pročitati događa se 1992. godine u Zagrebu, u zgradi Centra umjetnosti, opet prije zore. Junaci ovog poglavlja ušli su neopaženo u školsku zgradu i ispisali su grafite protiv novog školskog režima po pločama školskih učionica. Iz ovog poglavlja izbačen je još veći broj psovki, ali inače se u knjizi nalazi, autentične balkanske psovke. Kada se boca odmaknuo od ploče u školskoj učionici. Muci stajao nekoliko koraka dalje, usmjeravajući snop svjetla iz nezgrapne zelene baterijske lampe prema ploči. Dvostruko iscrtana štampana slova kočila su se preko ploče. Nemoj moliti u mojoj školi, a ja neću misliti u tvojoj crkvi. Ispod toga stajalo je napisano nešto manjim slovima, dole novi školski program. Muci je prišao ploči i kredom ispod teksta dodao znak anarhije. Boca je s izrazom očaja na licu uperio prst u ploču. Opsovao je i obrecnuo se na prijatelja. Kaj si normalno, ajde obriši odmah to anarhiji. Zakaj? Pa zato kaj će toga guzit sve pankere sutra u školi. Boca će tada hrapavim glasom. Gle, ovako onako će nas ti fašisti proglasiti vandalima. Kak to ne kužiš, proglasit će tebe i mene kroz mjesec, dva, kroz godinu dana nekakvim luđakom, lopom, neki će ti smjestiti iza leđa samo da te maknu. Koji ti je? Ovdje je zavladao srednji vijek, stari moj. Rekao je Boca ljudito. Osjećao negdje duboko u sebi da će se ljudi s temelja početi mijenjati. Jer viđao on u Njemačkoj kada bi išao u posjet familiji kako se ljudi u kapitalizmu ponašaju, u kojoj su mjeri asocijalni. Boca je pomislio kako ovo sigurno kraj života, kako su oni njegovi prijatelji poznavali, te kako ih čeka vjerojatno još duga borba. Evo, mislim, toliko je to lijepo čitanje i što vidite kako Iva lijepo dijalog izgovara, kako se vidi da je taj roman nabijen tim funkcionalnim govorima različitim što mu daje naravno živost. Da i meni osobno objasnila i vama, da malo ipak taj nostalgični duh iznesemo na vidjelo, da nam objasni kako je izgledao Zagreb 80. godina i koja su bila alternativna okupljališta u Zagrebu u tom vremenu. Pa evo, činilo se 80-ih da započinje nekakav kulturni procvat na ovim prostorima. Rock and roll je postajao mainstream. Evo, u jednom klubu poput Saluna, to je bio pandan današnjem Hemingwayu. Rockeri su imali svoj dan, Ruby Tuesday, utorkom.
Po parkovima su djeca, parkovi su bili nekak sigurni, djeca su sjedila sa gitarama, pjevala su pjesme Dorsa, Cepelina, Haustora, Azre, Buldožera, Ramonsa, Party Breakersa, EKV, Idola. I tamo. Priča, hoćete tu, molim vas, pridružite se da nam eto kažete kako je to bilo nekada kada makar živimo od nekih uspomena. Izvolite. Znači, dotakli smo sve teme od hrvatskih branitelja rata, znači ja sam isto hrvatski branitelj, ponosim sam na to, ali ono što smo rekli 90. godine i taj dio povratka s fronta, jednostavno osjećao sam nekakvu prazninu, nekakvo mračno stanje, antidepresivi, tablete i tako dalje, a ono najgore što mi se dogodilo je bio alkohol. Tako da evo ga 10 godina na tim, to je jedan veliki moj uspjeh, ali evo, dogodilo se to. Jednostavno te ratne godine mnogi dečki iz Novog Zagreba bili su s nama, razmjenjivali smo, kako se kaže, te ratne dane i uspomene. Sad pokušavamo nekako to potamniti, zatamniti to sjećanje, ali ta sjećanja su uvijek tu s nama. 80. godine završio sam kulturu i umjetnost, srednju školu. U samim tim srednjim školama već su postojali mnogi dečki, moji prijatelji, umjetnici, glazbenici koji su završetkom te kulture sadašnji nekakvi režiseri na televiziji, književnici. Poznao sam gospodina Ivu Pukanića, recimo Jaceka Hovuru, onda Vicka Budilicu za Radio Gorice. To su bila ta ekipa koja je bila u toj kulturi i koje smo evo tamo u školskim klopama ili na odmorima, na velikim odmorima razmjenjivali nekakve razgovore koji su se u širokom dijapazonu svodili uglavnom i na kulturu. Znači, među nama je vladao nekakva velika izmjena informacija, činilo Zagreb gradom, naročito za univerzijadu koji je univerzijada 87. Zagreb živio od 0 do 24. Nevjerojatno, 0 do 24. Evo ja sam sad malo uzbuđen. Ja sam bio recimo u JNA u Skoplju, ja kad sam rekao da sam iz Zagreba, da sam svirao u Kulušiću, ljudi su me onako sa divljenjem gledali i tražili su od mene informacije o tom novom valu, što se događa u Zagrebu, znači kompletno kultura ih je zanimala. Nevjerovatno, osjećao sam se jako ponosno što sam iz Zagreba. Danas nekad neke stvari me stvarno, to vidite i sami, već polako malo izživciraju, ali tu smo sada da probamo to nešto i promijeniti. Ali ja bih sad pitala ili Miću, naravno ili Ivu, svejedno je, da objasne nama koji nismo bili iz Zagreba i nama koji nismo imali čast doživjeti taj Zagreb, kako je zapravo umrla ta alternativna scena? Kako je? Je li to bilo naglo? Je li to bio jedan proces? Kako je to sve skupa izgledalo? Evo Iva, izvoli. Pa to se po meni dosta brzo dogodilo. Evo, postoje razni razlozi, međutim neki razlozi će se vjerojatno mnogim od vas činiti kod teorije zavjere. Pa bi ja spomenula samo jedan. 90. godine u Zagreb u vrlo kratkom roku stigao ogroman broj ljudi iz pasivnih krajeva. I normalno su počeli nametati svoje običaje građanima Zagreba, ja to ne odobravam, ali razumijem, logično. I sad, ti alternativni klubovi živjeli su na državnim jaslama. Nismo ih inače nabrojali, znači Kulušić je bio Lapidari, Jabuka, Omladinski kulturni centar, Podrum, SC Galerija, Kset, neki tamo disko klub u Teatru ITD, Pauk, Skuc na Savi, bilo ih je brdo. Ok, oni su zatvoreni. Međutim, nakon rata se dogodila situacija da se posvuda pušta narodna glazba. Pod narodnu glazbu ja govorim onu finu narodnu glazbu, tamburice, dalmatinske pjesme, Zagorje, Podravina i tu i tamo se pušta po nekim koncertnim prostorima elegantnima, Mozart, Beethoven, Bach. Ali niti alternativa. Ako imate novaca za takvu glazbu, onda vam nedostatak novaca ne može biti razlog da ne postoji alternativa. Neće uopće spominjati Gange, Rere, Cajke, hrvatski turbo folk, onda se srpski turbo folk počeo polako pojavljivati, s time da su Party Breakersi, Električni orgazam, Deca loših muzičara, T-Strep, svi oni sjajni srpski bendovi, oni jako dugo ovdje nisu mogli
nastupati, kad su već turbo folkeri odavno nastupali srpski. I sad imate jednu stvar demokracije, ako jednima date megafon u ruke i date im da urlaju, a drugima onemogućite pravo da pričaju, vi ćete imati jednu neravnotežu. Isto tako vjerojatno i u glazbi. Ako imate situaciju da imate samo narodnu glazbu ili tu glazbu koja se na dvorovima puštala u 17., 18., 19. stoljeću, znači Mozart, Beethoven, Bach, svi ti neki klasici, imat ćete društvo koje vam živi u prošlosti. Jer šta je sa čitavim 20. stoljećem? Jazz, blues, rock 50., 60. i 70. Punk, gothic, metal, death metal, heavy metal, noise, reggae, soul. Ne možete samo tako izbrisati, znači, cijelo 20. stoljeće. Evo ja toliko tome imam za reći. Mićo, prepuštate je palce. Kako je propala alternativna scena? Kad bismo stavili naslov kako je propala alternativna scena, bismo li to mogli pisati? Da, evo ga, tužno je to što se dogodilo zatvaranjem tih stvarno klubova koje sam ja spominjao sa ponosom, to je Kulušić, Lapidari, Studentski centar, sam Pole plac. Onda, mislim da je zadnja kap isto ovoga što Zagrebu fali i to je zatvaranje BP kluba pokojnog Boška Petrovića. To je bilo jedino mjesto gdje se moglo jazz čuti u Zagrebu. Kako se to dogodilo? Da, 90. godina odjednom svi ti klubovi su nestali, zatvoreni, pojavili su se klubovi turbo folka. Znači, odjednom rock glazba je otišla u nekakva predgrađa. A kako je sad stanje? Je li zato pomalo izlazi s te depresije? Pa ja mislim da, evo ga zadnjih par godina mislim da se događa na svu sreću vidimo ovoga klince nove sa gitarama kako idu po garažama, opet po tim atorskim skloništima. Ja sad bih upitala, Iva, kako se ta depresija zaista manifestirala među mladima u tim nesretnim 90. godinama? Jesi li ti osobno bila svjedok te depresije kliničke i kako su tvoja iskustva s tim mladim ljudima koje ovdje uvijek nisi spominješ? Pa ja sam osobno vidjela puno odplašenih, puno razočaranih, puno ovak malo izgubljenih ljudi. Međutim, u kojoj mjeri je bilo među djecom one prave kliničke depresije, ja se ne bi usudila o tome razgovarati, ja bi radije da se to pita nekog stručnjaka, znači nekog psihijatra. Činjenica je da ono vrijeme, usred tog ratnog kaosa, društvo ulazilo u drugi horor koji se zove tranzicija. Neki zove tranzicija, čula sam da ih dosta to zove pljačkom. I sad, mladi ljudi su zapravo bili dosta izbezumljeni tim nekim licemjerjem koje se pojavilo u društvu. Nešto što je do jučer bilo zabranjeno, ok, danas je dopušteno. Međutim, bile su neke dobre stvari koje su bile dopuštene, sad su odjednom zabranjene. Društvo iz jednog ekstrema velikom brzinom odlazi u drugi ekstrem. Naravno da to nije dobro za mlade ljude. Usred rata se promijenio čitav sustav školstva. Zatvorena je najpoznatija umjetnička škola ne samo u Zagrebu, nego i u Hrvatskoj. Djeci su koja su teškom mukom položila prijemni ispit, znači cijeli 8. razred se učilo da su padnu u tu kulturu o kojoj moj kum Mićo priča. Rekli su u 3. srednje nemate sada smjerove, sada imate matematiku, kemiju, fiziku, povijest slušati do kraja školovanja. To je šok bio. Pogotovo zato što su umjetnici vrlo nježni i emotivni ljudi. E sad, čitavo to društvo Lada zakazalo, znači ajmo reći da je to i cijela naša ta generacija, sve nas znači ubraja, zakazalo je društvo. To je generacija koja je sada u srednjim godinama i trebala bi ovo društvo povesti u nekakvu budućnost. A pitanje koliko su oni u tom stanju beznađa u kojem se nalaze, koliko oni mogu išta učiniti. Društvo 20 godina nakon 20 i nešto kusur godina nakon promjena postaje inertno i prestaje mariti i sad u takvom jednom društvu pojedinac kad padne, jedina pomoć iz glava stiže u obliku antidepresiva. To su stvari nad kojom bi se čitavo društvo zapravo trebalo zabrinuti, ne mogu propustiti reći. Ja bih htjela zahvaliti svima vama koji ste došli. Htjela bih reći ko je osoba koja mi je posvećena ovaj roman, to je moj
dragi prijatelj Marko Križan koji nije više među nama i on je isto na neki način zaslužen za stvaranje ovoga romana. Još bih se jednom htjela zahvaliti gospodinu Stanku Abađiću koji je danas došao na ove prekrasne fotografije sa naslovnice i svima vama još jedanput hvala. Neplanirano nisam namjeravao uzeti riječ, ali neplanirano pročitat ću vam zadnju rečenicu u knjizi. Nju izgovara, to jest točnije piše na razglednici jedan buntovnik, jedan od junaka knjige, buntovnik Boca. Piše razglednicu iz Grčke, na kojoj stoji: izađite na ulice, nemaju kuda, sistem puca po šavovima, ne bojte se, ovaj put su zaista gotovi.